Svečano euharistijsko slavlje na završetku proslave 400. obljetnice nazočnosti Franjevaca Kapucina u Zagrebu predslavio je kardinal Josip Bozanić u crkvi Svetog Leopolda Bogdana Mandića u Zagrebačkoj Dubravi. Sve nazočne na početku je pozdravio provincijal Hrvatske kapucinske provincije Svetoga Leopolda Bogdana Mandića, fra Jure Šarčević. Posebno je zahvalio zagrebačkom nadbiskupu koji je osobno želio predslaviti slavljeničku misu, izraziti svoju blizinu i uputiti svoju pastirsku riječ u ovoj svečanoj prigodi. U uvodu u euharistijsko slavlje u kojem su koncelebrirali provincijali redovničkih zajednica, svećenici kapucini te drugi svećenici, kardinal Bozanić rekao je okupljenima da 400. obljetnica djelovanja kapucina u Zagrebu poziva na uzdizanje hvale svevišnjem Bogu. Ovdje smo kako bismo zahvalili gospodinu za sve što je učinio po redovnicima osima kapucinima u Hrvatskoj. Zahvalimo stoga na daru kapucina, rekao je kardinal. U svojoj homiliji, tumačeći evanđeoski odlomak 30. nedjelje kroz godinu, kardinal Bozanić istaknuo je da se svaki vjernik može prepoznati u liku slijepog prosjaka Bartimeja koji nije vidio perspektivu. Nije vidio obzorje i smisao svoga života. Oko njega bilo je mnoštvo koje ga je ušutkivalo dok je vapio za Isusom. Mnoštvo koje je htjelo da se pomiri sa svojom situacijom. Jesmo li i mi dio takvoga mnoštva koje ne vidi izlaz, smisao koje ne vidi svjetlo? Upitao je propovjednik okupljene. I mi smo toliko puta slijepi i dobro je priključiti se, približiti se ovom slijepom prosjaku iz Evanđelja i moliti onoga koji otvara oči, koji otvara perspektive, koji donosi nadu, koji govori da je moguće mijenjati, da je moguće promijeniti. Pratioci Isusovi su htjeli da šuti, ali Isus je suprotno reagirao. Nije išao tim putem. Što govori? Što želi? Dozovite ga, neka dođe k meni. Interesantno kako oni ili neki od onih koji su ušutkivali, koji su htjeli da Isus opće njega ne opazi, odjednom se mijenjaju, pa ga zovu, zovete, dođi. Isus te želi. I slijepac je došao i molio Isusa. Braće i sestre, ono što nam predstavlja evanđelje, želio bih sažeti u 4 riječi. Prva, slušati. Druga je izaći. Treća je otvoriti se, susresti i četvrta je slijediti. Zaustavivši se na liku Bartimeja, kardinal Bozanić je naglasio da taj slijepi prosjak čuje da Isus prolazi, slušajući nutarnju potrebu svoga srca, prihvatio je Isusov poziv i zato je izašao iz sebe. Valja nam izaći, ne vjerovati da rješenja nema, istaknuo je kardinal. Spominjući se stoljetne kapucinske prisutnosti u Zagrebu, zagrebački nadbiskup naglasio je da su Franjevci kapucini nastojali slijediti Isusa kroz svijetli primjer svoga služenja.
Posvjedočio je da je proslava kapucinske obljetnice zapravo započela 2016. godine dolaskom relikvije svetoga Leopolda u Zagreb, gdje su mu se toliki približili u katedrali i u ovoj crkvi, mnoštvo koje je tražilo svjetlo i blizinu čovjeka koji je navještao Božje milosrđe da je Bog dobar. Ako kapucini ne počinje, oni su zapravo učenici onoga koji je na početku, a to je Isus. I u svemu onome u čemu oni Isusa slijede, u tome je dobro da i kršćani koji njih vide nastoje ići istim putem. Što vi kao zagrebački nadbiskup osjećate kao njihov blagoslov u zagrebačkoj nadbiskupi? Pa upravo tu jednostavnost, kršćansku, franjevačku jednostavnost, navještaj riječi Božje, navještaj Božjeg milosrđa, što nam osobito utjelovljuje sveti Leopold Bogdan Mandić, i jednu blizinu sa običnim vjernicima, kako se to zna reći. Zapravo, koliko god više oni slijede svetog Franju, svoga utemeljitelja, toliko su bliži i ljudima. Uz druge uzvanike iz vjerskog, političkog, društvenog i kulturnog života, misnome slavlju nazočio je i izaslanik predsjednika Hrvatskog sabora, akademik Željko Reiner, potpredsjednik Hrvatskog sabora, te gradonačelnik grada Zagreba Milan Bandić, koji su na kraju misnoga slavlja Hrvatskoj kapucinskoj provinciji u povodu proslave uručili medalju Hrvatskog sabora te medalju grada Zagreba. Na kraju svete mise provincijal Šarčević uručio je prigodne darove slikom svetog Leopolda Bogdana Mandića, kardinalu Bozaniću, akademiku Reineru i gradonačelniku Bandiću.